Tako je to izgledalo iz perspektive majke male Madine u zimu 2017. Ne znamo puno više od toga niti danas. Moja gošća je odvjetnica Sanja Jelavić koja zastupa obitelj poginule djevojčice. Dobar vam dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan vama i gledateljima. Odmah na početku, dakle, posljednja informacija iz ove sad već čini mi se pravosudne trakavice stigla je od Ustavnog suda mm -hmm. koji je odbacio vašu tužbu. S kojim razlogom ste se obratili u Ustavnom sudu i što ste od njih tražili? Pa Ustavni sud je sada nedavno donio jednu uh, odluku uh, na tragu svoje odluke stare dvije godine. Znači, ova odluka ne donosi ništa novo, uh, ništa uh, neočekivano, s obzirom da je Ustavni sud već jednom uh, u sastavu svih, ka, svih sudaca uh, ustavnih razmatrao pitanje učinkovite istrage, ko, da li je ustraga bila učinkovita nakon smrti uh, djeteta na uh, pruzi. Tada, prije dvije godine, Ustavni sud je također odbio ustavnu tužbu. Danas, odnosno proteklih dana je to ponovio sa više manje istom argumentacijom uh, iz formalnih razloga. Sadržajni razlozi su ostali isti prije dvije godine i danas. Uh, ono što je bitno uh, je da se Ustavni sud danas poziva na svoju uh, odluku staru dvije godine. Ustavni sud je zauzeo stav da je istraga bila učinkovita, da nije bilo apsolutno nikakvih propusta. Ali ono što je bitno tu kazati je da su tri suca Ustavnog suda prije dvije, nešto više od dvije godine dali svoja izdvojena mišljenja vrlo snažna izdvojena mišljenja e, s kojima se ja slažem a ti ustavni suci tvrde e, da e, smrt djeteta na izbjegličkoj ruti e, djeteta koje je sa svojom obitelji pobjeglo od stradanja i nevolje u afganistanu tražeći mir i uvjete za odrastanje, za život i za odrastanje bez nasilja je kada je stradalo, a postale su sumnje ili dvojbe o tome da li postoji odgovornost Republike Hrvatske u cijeloj priči, da istraga nije postigla niti najniži stupanj standarda učinkovitosti i obrazložili su to vrlo iscrpno u svom izdvojenom mišljenju kada se dogodi da netko strada da izgubi život osobito ako se dogodi da život izgubi dijete u tako tragičnim okolnostima na ruti, izbjegličkoj ruti onda bi bilo za očekivati da stručnjaci koji rade na predmetu ne zadrže se samo na da, tome da daju povjerenje ljudima koji dolaze u najširem smislu tijelima državne vlasti da to tako kažem nego da ipak istraže okolnosti stradavanja ako postoji su sumnja na neku nepravilnost i na nečiju odgovornost. To je nešto što se nije dogodilo u predmetu stradavanja ove djevojčice. To misli obitelj. To mislim ja kao njihova odvjetnica. To je mislila pučka pravobraniteljica kada je bila aktivno uključena u predmet i istraživala. To je to misle aktivisti Centra za mirovne studije koji su pomagali obitelji kroz legalne oblike pomoći. Svi nacionalni sudovi Republike Hrvatske koji su istraživali pitanje stradavanja ove djevojčice, znači povodom kaznene prijave, zauzeli su posve drugačiji stav, pravomoćno je odbijena obite s kaznenom prijavom, svi tvrde da je istraga bila učinkovita i takav stav podržava naš Ustavni sud. Međutim, znači li to Onda da je tu kraj pravnoj borbi za pravdu koju djevojčica Madina zaslužuje u najmanju ruku da se rasjetle sve okolnosti njezine pogibije. Pa Zbog dramatičnih okolnosti tada kada je dijete stradalo i par mjeseci kasnije kada je obitelj tog djeteta ponovno došla u Republiku Hrvatsku i kada su završili u detencijskom centru, obitelj se zbog nemogućnosti uspostave kontakta s odvjetnikom zapravo obratila Europskom sudu za ljudska prava. Predmet je od tada na Europskom sudu za ljudska prava prava. Prvo povodom prijedloga za privremene mjere gdje je Europski sud vrlo e, ažurno i kvalitetno reagirao A, i kasnije povodom aplikacija koja su predane europskom sudu za ljudska prava ti predmeti su komunicirani e, vladi republike hrvatske e, stranke su iznijele svoje argumente europskom sudu za ljudska prava i u ovoj fazi e, sud e, procjenjuje e, argumentaciju svake e, stranke i e, procedura je donošenja odluke na europskom sudu za ljudska prava e, što u slučaju e, da Europski sud u konačnici stane na stranu obitelji. To će značiti a to, to je loša vijest naravno za republiku hrvatsku ne prvi puta to je kada vam se desi da napravite apsolutno velike napore da probate unutar nacionalnih okvira postići e, standarde koje zapravo svi građani ove zemlje imaju pravo očekivati ne radi se ovaj predmet gdje je stradalo dijete vrlo konkretna teška sudbina nje i njezine obitelji ali koje nadrasta e, e, tu obitelj i tu djevojčicu i zapravo se tiče vladavine prava zapravo se tiče e, temeljnih vrednota ustav nog poretka zapravo se tiče prava svakog građanina koji je doživio nepravdu hrvatskog građanina i stranca pod jurisdikcijom Republike Hrvatske koji je doživio neku nepravdu uh, ili tragediju poput ove ili slično da bude provedena učinkovita istraga i da se poštuju zakoni ove države. Ako imamo zakone koji propisuju postupanja prema građanima ili prema izbjeglicama u ovom slučaju, onda su apsolutno svi pozvani i dužni da se tih zakona pridržavaju. Ustavni sud je sad nedavno, nije donio samo ovu odluku da se odbija za ustavna tužba da bi bila neučinkovita istraga, on je donio jednu drugu ustavno sudsku odluku za istu obitelj i usvojio je ustavnu tužbu kazavši da je usvaja po pitanju u problematici međunarodne zaštite. Ustavni sud je kazao da Republika Hrvatska nije ispunila proceduralni aspekt zajamčen člankom tri konvencije kada je odbila međunarodnu zaštitu ovim ljudima, a Republika Hrvatska im je odbila međunarodnu zaštitu, tvrdeći da je Republika Srbija sigurna zemlja. Kada im je bila odbijena međunarodna zaštita, nakon što su prošli kalvariju stradavanja djeteta, nakon što su bili zatvoreni u detencijskom centru, nakon što su odbijeni u traženju međunarodne zaštite u Republici Hrvatskoj, ti ljudi više nisu ovdje. I neovisno o tome što je Ustavni sud donio ustavno sudsku odluku da su povrijeđena njihova prava u traženju međunarodne zaštite i da nacionalni sudovi nisu dobro primijenili zakone? Pitanje je koliko zapravo danas oni mogu efikasno koristiti takve ustavno sudske odluke, neovisno o tome što im je nema sumnje povrijeđeno pravo. Gdje je obitelj sada, je li na okupu, jeste li u kontaktu s njima, jesu li na sigurnom? Uh, jesam u kontaktu sam sa njima u kontaktu sam sa njima zato što ih zastupam pred europskim sudom za ljudska prava i zato što mi je na osobnoj razini stalo da čujem uh, kako su i da li su dobro uh, oni su na teritoriju europske unije i uh, pruženi su im uh, s, uh, smještaj uh, i uh, svi drugi uvjeti za život uključujući obrazovanje za djecu obitelj je uh, podsjećam uh, bila prema mišljenju psihologa koji je sa njima razgovarao u a, svojodobno u detencijskom centru u izuzetno lošem stanju. Oni su svi imali snažan PTSP. Bila im je potrebna kontinuirana psihološka pomoć a, koju nisu dobivali neovisno o tome što je psiholog procijenio da im je potrebna. Svi skupa sa vrlo specifičnim poteškoćama i problemima, vrlo snažnih, vrlo intenzivno i nakon što su prebačeni u kutinu potpuno zapušteni u svakom smislu psihološkom ili socijalnom i oni su zapravo u strahu od deportacije u Republiku Srbiju, što bi za njih značila opasnost da će biti deportirani u Afganistan, gdje, bi, gdje im prijeti opasnost zbog koje su i pobjegli, su na pustili teritoriju Republike Hrvatske. To je jedna tužna priča za našu zemlju. Spomenuli ste već nekoliko puta situaciju u tom detencijskom centru u da. Tovarniku. To je bila jedna dodatna, čini mi se, mučna epizoda u kojoj je ta obitelj, žena i njezina djeca prije svega, su tretirani na način, čini mi se, koji je puno primjereniji nekome ko aktivno krši kazani zakon Hrvatske. He, to je, evo i tu vam se mišljenja razlikuju. primjer u tom predmetu je policija donijela takvu odluku da im se ograničava sloboda kretanja. Odluku policije je propitao... To nije, nije uobičajena ako to tako mogu reći tretman ljudi pa nije. koji traže azil u Hrvatskoj. Za obitelj sa od djece to nije uobičajeni tretman, ali je tada postao uobičajen i to u situaciji nakon što su podnijeli kaznenu prijavu tražeći da se ispita da li je netko odgovoran za smrt njihovog djeteta i nakon što su, nakon što što je dijete stradalo. Četiri znači mjeseca bi to da je to bila neka odmazda zbog njihovog pokušaja da pravnim putem... To će, to će morati Evropski sud uh, donijeti uh, svoje, svoje odluke i po tom pitanju. Ono što je uh, činjenica je da je obitelj sa 11. djece smještena u tovarnik. Upravni sud u Osijeku kada je razmatrao ovu problematiku je rekao da tu ne vidi apsolutno ništa problematično. Ustavni sud Republike Hrvatske također tu ne vidi ništa problematično. To vam je jedna jako lijepa nova zgrada koja čak ima i grijane podove, ali ima i čelije koje se zatvaraju, ima one Zorčiće uobičajene. Znači, to je ustanova zatvorskog tipa. A, postoje, mi tvrdimo da se radilo o smještaju koji je neadekvatan za obitelj sa 11. maloljetne djece od kojih neki niske kronološke, do, kronološke dobi. Vi ste to u razgovorima sa policajcima u detencijskom centru u Tovarniku mogli čuti iz prve ruke jer su se ljudi čudom čudili a, zašto su obitelj sa 11. djece stavili u takve uvjete kada smo bi, napokon došli u priliku da dođemo uh, i susretnemo se sa obitelji, ali to je bila zapovjed koja se slušala, ona je uh, odrađena sve do jednog trenutka kada nisu prebačeni u kutini jer je nastala daljnja jedna nehumana situacija sa razdvajanjem obitelji bilo kako bilo hrvatska smatra da su to prikladni uvjeti smještaja u kojem vremenskom periodu možemo očekivati prvu reakciju europskog suda može li se to uopće spekulirati ne može se spe... ja ne mogu spekulirati europski je sud očigledno preopterećen sa brojem predmeta nedavno smo dobili jednu odluku u predmetu starom 17 godina ja se iskreno istinski nadam da s obzirom da je u ovom predmetu dana vrlo iscrpna argumentacija sa obje strane i da smo mi na europskom sudu za zapravo čitajući dokumente koji su nam bili nedostupni kao odvjetnicima stranke, što je nedopustivo u jednom demokratskom društvu, vidjeli koliki su razmjeri arbitrarnosti i u postupanju onih koji su prije svih dužni poštivati zakon i ja vjerujem da će ustavni sud europski sud to ocijeniti je li se i išta nakon što je javnost detaljno upoznata sa ovim slučajem promijenilo zadnjih godina u načinu na koji hrvatska tretira ljude koji bježe od prije svega rata odnosno u strahu za svoj život ne ne, tu su potpuno su iste pozicije. Ministarstvo unutarnjih poslova, vrlo jasno i nedvojbeno govori da se poštuju zakoni i humanitarno pravo, aktivisti sa druge strane i nekakva osobna svjedočanstva pokazuju i govore drugačije, tu su vrlo su, ekstremno su suprotstavljene, suprotstavljene izjave i sudovi koji odlučuju o tome će morati donijeti odluku u slučajevima koji dođu pa, povećalo je pažnju suda ako uopće dođu s obzirom da su stranke protjerane i pužbekirane s teritorija Republike Hrvatske, što je na koncu konca i, i gospođa Kolinda Grabar-Kitarović više puta javno izjavila da je to nešto što je činjenica da se provodi u Republici Hrvatskoj, pužbek. Tako da oni više danas ni nemaju pristup a, a, pravu i pristup odvjetnicima. Ali Ministarstvo unutarnjih poslova tvrdi da to nije točno. Tako da evo, Europski sud će na ovom predmetu morati i na nekim drugim predmetima morati zauzeti svoj stav, a, procijeniti jako a, pažljivu argumentaciju koja je vrlo opsežna od obje stranke jer je sve bilo vrlo intenzivno kada se dešavalo. Europski sud je o svemu obavještavan periodično kako su se u kojim fazama dešavale određena zbivanja. Naravno, s naše strane sa velikim zakašnjenjem s obzirom da nam je bio uskraćen pristup strankama, ali smo dokumentaciju kasnije dobili od strane uh, Europskog suda za ljudska prava koja je pokazala da je neovisno o tome što ljudi nisu imali mogućnost pristupa odvjetniku, ipak provođen postupak bez odvjetnika da je, je arbitranost bila ekstremna, recimo to tako. Gospodin Jelavić, za danas vam hvala. Svi zajedno dakle čekamo u ovom trenutku prije svega odluku Europskog suda i nadamo se dobrobiti barem ostalih članova stradale Madine Husini. Hvala vam lijepo. Hvala vama.